entuzijasti, inicijatori, pojedinci, udruge, institucije. Pokretačke priče na Laganini FM-u. U današnjoj emisiji razgovaramo o jednoj jako zanimljivoj i simpatičnoj temi. Naime, šetnja s kolumbinama je interaktivna zagrebačka razglednica gornjeg i donjeg grada na hrvatskom i engleskom jeziku, ili bolje rečeno, to je vesela predstava u pokretu autorice Irene Matas, koja je i naša sugovornica. Irena, dobrodošli na radio Laganini FM. Hvala lijepa na pozivu, dragi Tomislave, i srdačan pozdrav svim slušateljima i slušateljicama radio Laganinija Požega. Evo ovako, iz vaših usta, možete li nam pojasniti što je to projekt Šetnja s kolumbinama i kako je nastao glazbeni sastav Kolumbinac? Dakle, Šetnja s kolumbinama je interaktivni razgled grada Zagreba, kako ste lijepo spomenuli na početku, u vidu predstave u pokretu s elementima komedije dell'arte i elementima kazališnog klauna. Ja sam autorica tog malog, u stvari multidisciplinarnog sada već projekta, obzirom da izvodimo predstavu na hrvatskom jeziku u gradu Zagrebu, koja traje 2 sata, a izvodimo je na engleskom jeziku i za strance. Hrvatska verzija objedinjuje gornji i donji grad i traje skoro, kao što sam rekla, 2 sata, a za strance izvodimo predstavu ili Donji grad ili Gornji grad u trajanju po sat vremena. Evo, nakon toga smo snimile 2 kratka filma o nama, Šetnju s kolumbinama Zagreb-Hrvatska i Advent s kolumbinama Zagreb-Hrvatska i New York Sjedinjene Američke Države. Pa evo, Tomislave, ako bi zanimalo kako smo završili u New Yorku, rado ću ispričati. Pa evo, recite nam kako ste završili u New Yorku. Dakle, kako smo snimile naš prvi filmić Šetnja s kolumbinama Zagreb-Hrvatska, počele smo ga prijavljivati na razne filmske festivale kratkog filma i na naše veliko ugodno iznenađenje. Znali su nas često selektirati u natjecateljske dijelove, tako da smo znale dobiti i nagradice. Tako smo bile i finalistice na malom filmskom festivalu kratkog filma u New Yorku, na Manhattanu, u Off i Off-Broadwayskom kazalištu Crane. To nas je stvarno nevjerojatno razveselilo. Turistička zajednica grada Zagreba nas je onda počastila avio kartama i mi smo otišle, kolegica Teja Šivić, akademska glumica, koja sa mnom izvodi predstavu od početka, i ja, otišle smo u New York i prisustvovale smo premijeri našeg 6-minutnog filmića, gdje smo izreklamirala jako dobro našu predstavu u pokretu gradu Zagrebu, ali i sam Zagreb i našu lijepu zemlju. Najaktualnije je sada i taj vaš song i spot o kojem pričate, a ovaj put je na hrvatskom kolumbastični božićni pjevokaz koji se može pronaći na YouTube-u, a izvešćete ga i uživo, koliko znam, 18. prosinca s početkom u 16 sati ispred Zdenca života, ispred HNK u Zagrebu. Pa, samo mala digresija, ne radi se o 3. adventskoj nedjelji, nego ipak o 4., dakle zadnje, 18. prosinca, i ne izvodimo naš mjuziklić, nego izvodimo našu veselu predstavu u pokretu. Znači, pozivamo sve građane Zagreba i posjetitelje adventskog Zagreba da nam se pridruže u našoj veseloj interaktivnoj izvedbi. Da ponovim još jednom, 18. prosinca s početkom u 16 sati ispred Zdenca života, ispred Hrvatskog narodnog kazališta. Malo nam opišite tu predstavu kada izvodite, ipak je to onda dosta, to traje, od čega se to sve sastoji, koliko je to zahtjevno izvesti? Ovako, predstava na hrvatskom jeziku, kao što sam rekla, evo ponavljam i treći put, traje gotovo 2 sata, što uveliko ovisi i o dinamici prolaska kroz grad kao i veličini grupe. Obzirom da nam je Zagreb u stvari velika pozornica, mi nikad ne znamo od instance do instance što nas sve čeka, tako da mi kao izvođačice, osim zadanog scenarija po kojemu izvodimo predstavu, moramo biti spremne i na niz improvizacija. Inače, često se dotičemo povijesnih činjenica i legendi koje su vezane za autentične prostore kroz koje predstava prolazi, ali izgovaramo i dijaloge i monologe iz naših književnih dijela, tako da se dotičemo i Držića, i Krleže, i Preradovića, i Matoša, i Zagorke, i Ujevića, i tako dalje. Ali sve u svemu, radi se o jednoj veseloj i lepršavoj komediji, tako da garantiramo odličan provod, puno smijeha i zabave. Kao što ste spomenuli, Kolumbinotica, vaša kolegica iz predstave prethodnih filmića, akademska glumica Teja Šimić, kako je došla do te suradnje?
Kada sam napisala scenarij tog razgleda, znači negdje početkom ljeta 2017. godine, ponudila sam turističkoj zajednici grada Zagreba, koji su se iskreno rečeno jako razveselili, pa čak i oduševili malim projektićem i odmah su nas zapratili od početka, tako da im i ovom prilikom imam potrebu zahvaliti, jer bez njihove početne podrške i potpore teško da bi se realizirao ovaj mali projektić. I onda sam u principu nazvala jednu svoju dobru prijateljicu, glumicu, i ponudila sam joj suradnju. Ona je tog trenutka bila zauzeta i preporučila mi je kolegicu Teu Šimić. Tako da, evo, jako sam sretna, moja mlada kolegica, talentirana i odlična mlada glumica, akademska glumica Tea Šimić je sa mnom od samog početka. Izvodimo predstavu u pokretu na hrvatskom i engleskom jeziku. Ona zajedno sa mnom glumi u oba naša kratka filmića, znači Advent s Kolumbinama nisam spomenula, to je naš drugi filmić koji smo snimali djelomično u Njujorku i u Zagrebu i za koji smo isto više struko nagrađivane kao i za ovaj prethodni. A Tea je sa mnom i u oba naša mini musiclica. Dakle, i u prvom Kolumbinas Christmas medley kojeg smo izdale za Croatia Records prošlog adventa i za hrvatsku inačicu koju smo izdali za Croatia Records ovog adventa. Kakve su reakcije ljudi na ovu hrvatsku verziju Kolumbastični božićni pjevokaz? Pa jako dobre, obzirom da sam napisala prvo taj tekst na engleskom, nekako mi je tako spontano došlo, ne znam zbog čega, ali evo, napisala sam na engleskom i tako smo izdali onda prvi mini musiklić. Kada sam se bacila na pisanje, u stvari prepjeva, to je bilo jako neobično iskustvo, znači prepjevavaš nešto svoje na svoj maternji jezik. Ali evo, čini mi se da smo dobro uspjeli u tome. Inače, čitav tim koji je radio na prvoj skladbi radio je i na drugom mjuzikliću, a evo, voljela bih stvarno spomenuti te sve krasne, mlade, kreativne ljude. Znači, skladatelj nam je i u jednoj i drugoj verziji Teo Vizintin, to je moj mladi kolega koji inače radi kao korepetitor u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. Imamo odličnog glazbenog producenta, to je moj dobri prijatelj još iz djetinjstva, iz Slavonskog Broda, jer ja sam Brođanka, a i naš glazbeni producent je Brođanin, poznati glazbeni producent Mirko Šenkovski Geronimo. Koreografirala nas je u filmićima plesna koreografkinja sa Hrvatske radio televizije Marija Mrđenović Minarik Misi. Prvi filmić Kolumbinas Christmas medley nam je režirao mladi i talentirani redatelj Marko Erlić i snimala smo ga u Krašogradu. To je poznato izletište tvrtke Kraš u blizini Zagreba i stvarno prekrasno izgledaju i ti interijeri i eksterijeri što se može vidjeti u našem filmiću. A za hrvatsku inačicu nismo snimale novi filmić, novi spot, nego smo koristili dijelove iz naša dva prethodna filma. Iz filma Advent s Kolumbinama i iz spota Kolumbinas Christmas medley. A u montaži istoga nam je pomogao jedan veliki prijatelj Kolumbina, to je isto glazbenik Max Hozić. Pokretači. Recite nam, nije baš uobičajeno ovo zanimljivo ovo što radite u Hrvatskoj. Kako ste došli na ideju spajanja, ajmo reći, predstave i glazbe u nekakve takve zanimljive mini musicale? Pa ja sam po struci u stvari turistička djelatnica i prethodno sam radila dugi niz godina u nautičkom turizmu, što je podrazumijevalo jako puno putovanja po Europi i posjete turističkim i nautičkim sajmovima, tako da sam vidjela što se odvija na ulicama velikih gradova europskih, a kako se bavim cijeli život glumom i pjevanjem i u principu sam i izvan institucionalno školovana glumica i pjevačica, srce mi je na sceni i jednostavno sam zaključila da bih voljela ostati nadalje u svojoj osnovnoj turističkoj struci na način koji mi daleko više odgovara i tako sam se jednostavno prije 5 godina odlučila za kulturni turizam i tako je našao ovaj mali projektić, iako u početku naravno nisam imala ideju u kojem sve mjerovima ćemo se razvijati. Prvo je bila želja da se napravi kazališna predstava, odnosno razgled grada Zagreba u vidu kazališne predstave, što smo uspjeli. Nakon toga spontano je došlo do toga da ga prevodimo na engleski jezik, zašto ga ne bi izvodili strancima. Nakon toga su potpuno spontano nastali filmići. Htjela bih reći da je Šetnja s Kolumbinama režirao jako talentirani mladi redatelj, inače jako etabliran na estradnoj sceni hrvatskoj, zove se Dario Radosin, a on nam je režirao i drugi filmić Advent s Kolumbinama. Evo, ovom prilikom imamo potrebu i njemu zahvaliti, jer očigledno zbog te odlične režije, a eto prema mojim scenarijima, dobili smo
i više struke nagrade na malim filmskim festivalima kratkog filma. Recite nam ovako, budući da ste i turistički djelatnik, koliko ovakav vid turizma ima potencijala u Hrvatskoj, ovako nešto što nije još toliko uobičajeno kod nas? Pa mislim da ima veliki potencijal, zato što su turisti, osobito stranci, nekako sve izbirljiviji, jer jako puno ljudi putuje i svašta doživljava i mislim da im nije više dovoljno samo da na nekakav klasičan način idu u razne razglede, nego mislim da je upravo ova interaktivnost nešto posebno što daje, evo, našem projektu nekakvu čar. A osim toga, za sve one koji ovoga trenutka ne mogu fizički doći posjetiti, na primjer, razred u Zagrebu, a kada se raspituju što sve nudi grad, možda planiraju doći na proljeće ili na ljeto, na društvenim mrežama Hrvatske turističke zajednice mogu između ostalog pogledati informaciju i o nama, jer mi sa predstavom šetamo kroz cijelu kalendarsku godinu. Dakle, onog trenutka kada vani su vremenske prilike povoljne, znači nema leda, kiše, snijega i tako dalje, Kolumbine definitivno izlaze sa svojom veselom predstavom. Recite ovako, ovo mi je sad palo na pamet, odakle ime Kolumbina, je li ima to veze s Kolumbijom ili s nečim drugim? Dakle, to je vrlo često pitanje i hvala vam na njemu, kako bi rekli neki naši političari. Dakle, Kolumbine dolaze iz komedije dell'arte, a komedija dell'arte je kazališni pravac koji je nastao sredinom 16. stoljeća na Apeninskom poluotoku. Radilo se naime o uličnim izvođačima koji su improvizacijama na licu mjesta u stvari zabavljali tadašnji puk, ne znam, na raskrižjima putova, na trgovima, u selima i malim gradovima. Dakle, tu je bila riječ o pjevačima, o glumcima, o iluzionistima, mađioničarima, gimnastičarima i tako dalje. I tako je nastala ta komedija dell'arte. Kolumbine su likovi iz te komedije, postoje i drugi likovi kao što je na primjer Harlekin, koji je možda poznatiji u smislu terminologije u našim prostorima, ali možda ljudi ne znaju otkud dolazi lik Harlekina. Postoje i drugi ostali likovi kao što je Dottore, Zani, Pulcinella i tako dalje. A zanimljivo je to što je komedija dell'arte izvršila utjecaj na velikane književne tadašnje Europe između 16. i 18. stoljeća i proširila se po cijeloj Europi. Tako da imate razne inačice po cijeloj Europi, a književnici koji su stvarali svoja djela, osobito komedije, pod utjecajem komedije dell'arte su Shakespeare, Molière, pa čak i naš hrvatski Držić. Evo, kuriozitet je da mi, na primjer, izvodimo gore na tržnici Glas, izvodimo jedan mali smiješni ulomak iz Molijerove komedije Gospodin Svinjarević, a izvodimo je na Kajkavskom. Evo, rekli ste da ste porijeklom iz Slavonskog Broda, ali i da imate rodbine i prijatelja u Požegi. Planirate li možda doći kod nas na nekakav nastup ili u kazalište ili nešto tako? Pa, za sada nemamo nikakvih poziva, naravno voljela bi možda, za sad je to možda i kasno dogovarati, ali za na godinu bi bilo vrlo, vrlo zgodno da dođemo, da nas pozovu turističke zajednice jednog i drugog grada ili jedne druge županije, pa da posjetimo kao izvođačice. Uistinu bi voljela izvesti i naš Kolumbinas Christmas medley i naš kolumbastični božićni pjevokaz, ali i dijelove iz naše vesele predstave. Naravno da bi to voljele, ali ću svakako privatno posjetiti svoju obitelj u Slavonskom Brodu za vrijeme ovih blagdana, a možda skoknem bi do svoje stvarno voljene obitelji u Požegi. Recite nam planovi za budućnost kod Kolumbina i kolumbastičnih božićnih pjevokaza. Imate li nekakav novi projekt još u planu kojeg možete najaviti? Pa dobro, što se tiče same izvedbe predstave, već sam napisala scenarij za dječju predstavu Kolumbastične zgode i upravo sada, evo, promišljam na koji način ići dalje sa tim projektom. Isto bi izvodili likovi kao iz Šetnje s Kolumbinama, samo je predstava isto interaktivnog predznaka, ali je prilagođena dječjem uzrastu od, na primjer, 5 do 11 godina. Isto bi bila dva izvođačka lika. Želja mi je da se to izvodi po osnovnim školama, po vrtićima, pa čak bi preveli to i na engleski jezik, pa bi bilo dosta zgodno izvoditi u raznim školama stranih jezika za dječicu koja pohađaju, recimo, engleski jezik i tako dalje. A naravno, voljele bi ostati prisutne i na glazbenom estradnom nebu pod nazivom Duo Kolumbina. Imam jednu prekrasnu ideju, samo ne znam da li ćemo ju uspjeti realizirati. Naime, voljela bi da snimimo i ljetni mini musical, čak već imamo i naziv za isti, ali evo, ne bi sad
o tome govorila, jer ne znam da li ćemo uspjeti to do idućeg ljeta realizirati. Eto, ja se nadam da ćete uspjeti, zanimljivo je to što radite. U svakom slučaju vam želimo sreću u tome svemu i hvala vam na današnjem razgovoru. Hvala stvarno puno na pozivu. Željela bih ovim povodom stvarno svim slušateljima i slušateljicama Laganinija iz Požege čestitati unaprijed Božić i Novu godinu, odnosno poželjeti svako moguće dobro povodom nadolazećih blagdana. Pokretači. Četvrtkom na Laganini FM-u.